Sve što radimo, postižemo i zašto bilježimo uspjehe, možemo zahvaliti našem daru, a svaki naš dar Božja je milost. Upravo tako nekako razmišlja akademska kiparica Dijana Iva Sesartić, svojim rukama stvarajući svoja djela. Rođena Zagrepčanka koja se zasnivajući obitelj prije 5 godina nastanila u Solinu, obogatila je ovaj kraj svojim djelima. Iskustvo u kiparskoj umjetnosti stjecala je jednim dijelom diljem Europe, u Pragu, Stuttgartu, Rimu, Firenci, a za sebe će reći da je po vokaciji modelator. Iako se okušala u radu s drvetom i kamenom, najradije modelira u glini, a njeni se radovi odlijevaju u bronci. Najveća su je ljubav portreti, a temelji i motivi njenih dijela su prije svega kršćanski. Inspiraciju za mene kao umjetnika nalazim u svemu. Inspiracija je zapravo, ja bih rekla, jedan unutarnji nerv koji nas tjera i koji nas vuče uvijek u nekakvu kreativnost, u neko stvaralaštvo. Razlozi, oni najdublji u meni, uvijek ih nalazim na kršćanskim izvorima, jer to je jedno moje opredjeljenje, životno opredjeljenje kao umjetnika i kao čovjeka. Među brojnim radovima čije smo fotografije i male odljeve mogli vidjeti za posjeta obitelji Sesartić, umjetnica izdvaja neke poput Anđela Rafaela koji je postavljen na ulazu u Vranjic, a svojom pojavom označio je novo ozračje, čistu prirodu i zrak. Ova ekip je radila po živom modelu solinskoj studentici Ani Kljaković-Gašpić. Brončano poprsje nadbiskupa u miru Frane Franića stvoreno je za njegov 90. rođendan. Original u gipsu nalazi se u Kaštelanskom poglavarstvu, dok će brončano poprsje jednog dana naći svoje mjesto u Biskupovoj palači u Splitu. Izradila je umjetnica i portret maestra Ljube Stipišića, koji ima svoje mjesto u umjetnikovom ateljeu. Na centralnom mjestu domu Sesartićevi kip je mlade žene, a naziv mu je Nemir. Ovo djelo bilo je diplomski rad kiparice. Zaštitnik lovaca Sveti Eustahije jedan je od novijih radova. Rađen je u skladu s knjigom Mladana Vidovića, a možda uskoro dobije i veću dimenziju i svoje mjesto na brdu ponad Trogira, gdje sada postoje ruševine crkve Svetog Eustahija. A poprsje doktora Franje Tuđmana na obljetnicu njegove smrti trebalo bi se prema planovima postaviti u Solinsku istoimenu ulicu. Žena s ribom svoje mjesto našla je na najistočnijem dijelu Hvara, u Sučurju, gdje bi se za blagdan Svetog Nikole trebao postaviti i kip tog sveca. Rad u glini je gotov i u vrijeme našeg posjeta čekao se njegov transport u Zagreb na lijevanje. Tamo na zidu prepoznali smo djela Boterija, Lipovca i Berbera. Mnoge su nam bile nepoznate, ali svaka od njih ima neku svoju priču. I za kraj ne smijemo zaboraviti spomenuti da umjetnica u svom stvaranju ima veliku podršku svoga supruga, a njegovo životno iskustvo i susreti s velikim ljudima sadašnjosti materijal su za neku drugu priču.